Dobar dan, lijep pozdrav. Španjolska, aktualni evropski prvak iz Zagreba 2018. godine u jednom lijepom nizu kad su evropska prvenstva u pitanju. Na zadnja 3 bila je na pobjedničkom postolju. Na ovom turniru baš poput Hrvatske 100%, 6 nastupa i 6 pobjeda. Dakle, bit će to, kako mi volimo reći, junak na junaka. Vidjet ćemo kako će se naša reprezentacija nositi sa Španjolskom. Ako gledamo ukupan broj utakmica na velikim natjecanjima, onda je naša reprezentacija tu nešto uspješnija s 15 pobjeda, 7 poraza, jedan jedini ogled. Još 98. godine u Italiji završio je neodlučenim rezultatom 18. Ako ćemo izdvojiti samo evropska prvenstva, Španjolci bolji, 4 pobjede, 2 Hrvatske i 1 ta neodlučena utakmica. Slijede himne. Mislim da ste već po reakcijama, pogotovo nakon hrvatske himne, čuli da je opet puno hrvatskih navijača, nije dvorana sasvim ispunjena, ali odlična atmosfera, nekih 7-8 tisuća gledatelja. Zaista došlo je podržati danas našu reprezentaciju. Možda na neki način zaprepašćujuća jest činjenica koliko je efikasna Španjolska na čak 68%. Krenula je utakmica, Hrvatska u crvenim dresovima, Španjolska u bijelim. Odmah pozdrav Duvnjaka i Sarmienta. Duvnjak će igrati prednjeg u 5-1 obrani. Pozdravili su se i suigrači iz Segeda, Kanjas i Luka Stepančić, koji će također napadati jedan na drugoga. Dvorana opet solidno ispunjena. Odmah od početka Hrvatska ima snažan vjetar u leđa svojih navijača i oni su nešto što je nosilo našu reprezentaciju da se 2 puta vrati iz 5 pogodaka zaostatka protiv Njemačke. Evo prvog zgoditka na utakmici. Nismo baš dobro odigrali obranu, dopustili smo Sarmientu da pokupi jednu loptu i da sa 6 metara zabije pod gredu Šegi za 1-0 prednost. Uvjetno rečeno gosta reprezentaciju Španjolske. Hrvatska u napadu s Karačićem, Duvnjak na ljevom vanjskom, na ljevom krilu Mandić, na desnom Horvat, na crti Marino Marić, a desni vanjski jedini naš pravi na ovom turniru je Luka Stepančić. Odmah od početka hoćemo pobjedu, nadamo se da će i igrači odgovoriti na terenu. 2 minute i 40 sekundi do kraja utakmice. Hrvatska ima novi napad za vodstvo. Prvi onaj nije bio uspješno završen, može li drugi? Ali pohvale idu Marku Mamiću koji je u stvari tamo od skakuta oko Aguinalda, bacio se za loptom i to odbio do Stepančića. Duvnjak povezuje naše redove dok se Karačiću ukazuje pomoć. Uz njega fizioterapeut Damir Kajba. Digli su se navijači na noge, sve glasnija njihova podrška. Lopta kod Duvnjaka, pa onda Mamić, ponovo povratni pas na Duvnjaka. Stepančić, hoće li se ponovo dignuti? Neće. Povratno na Duvnjaka, suci još ne podižu svoje ruke. Mamić, još jednom Duvnjak pušta na prednost i gol. Od bloka Duvnjaka preko Corralesa za prvu prednost Hrvatske u drugom poluvremenu. 22-21, tim smo rezultatom dobili Čehe. Ostavili smo sve suparnike ispod 24, postignuta pogotka. Ostavit ćemo i branitelja naslova reprezentaciju Španjolske još 100 sekundi do kraja ove utakmice. Hrvatska u 4-2 itekako pokretljivo je obrani. Sada se vratila u 6-0. Entrerio za Sarmienta, Sarmiento prema Makedi. Igraće ipak do situacije dok im se ne ukaže prilika za šut na kraju. Stepančić radi prekršaj nad Ertreriosom i bit će sedmerac za Španjolce na 80 sekundi od kraja utakmice. Može li Šego to zaustaviti, ali ako i ne zaustavi, imat ćemo još Ašanin će na gol. Ašanin će na gol, imat ćemo još uvijek vremena za zabiti gol u miru, dakle nema drame, a obrana bi značila već gotovo pobjedu. Skandiraju Šego, a trebali bi Matej, no dobro, sad će oni to primijetiti. Ašanin, da, vrlo brzo razumiju i vide da se dogodila ta promjena s loptom tamo kod Španjolaca je obično... Imao je obranjen sedmerac Ašanin pa su ponavljali to litavski suci. Da. Pa onaj otet gol Karačiću, zanimljiva utakmica, zbilja.
Tako je, tu sad sitnice nedostaju, pa onda promašeni sedmerac Horvata. Evo, sad smo došli do toga da neke stvari mogu nedostati, a i ne moraju. Do sada nikada nisu. Tamo Gomez i zabija ipak. Zabija za 22 minuta i 15 do kraja. Sve smo bliže tom neodlučenom rezultatu jer neće hitati Španjolci po pogodaka. Naši reprezentativci ih hvataju po cijelom terenu i završit će ovdje 22-22. Evo i te završne sirene, nastavljen niz nepobjedivosti jedne i druge reprezentacije. Nas ovo malo podsjeća na Europsko prvenstvo 2010. godine kada je ovdje u Austriji Hrvatska stigla do srebrnog odličja u finalu, tek nakon 7 utakmica bez poraza izgubila od Francuske. Tada u drugome krugu je bilo neodlučeno protiv Islanda, a ovdje danas protiv Španjolske utakmici u kojoj je 10 pogodaka postigao Igor Karačić. Međutim, ono što nas brine je činjenica da se u samoj završnici na 3 minute od kraja Igor Karačić ozlijedio i sada šepa sledom na koljenu.